Teodat Andrić bio je prvi zapovjednik zrakoplovne baze u Mostaru i prva zrakoplovna žrtva u Bosni i Hercegovini koji je nastradao u Tazovčićima pored Čapljine 1913. godine. Obnovljeni spomenik palom pilotu austro-ugarskog zrakoplovstva otkriven je danas, a kako navode organizatori, od iznimnog je značaja za zrakoplovnu povijest Hercegovine. Bila je to jako mlada i jedinstvena služba u letačkim postrojbama. Ovo je posebno za sve nas, povezuje moderna vremena i zajedničku povijest Austrije i Bosne i Hercegovine. Svakako i sjetiti se tog vremena početaka zrakoplovstva, kada se malo znalo o samim zrakoplovima, malo se znalo o meteorologiji, o izdržljivosti pilota i zato su česte greške bile koje su plaćane evo životima, ali evo nakon svake jedne takve tragedije te bi se greške popravljale i onda su zrakoplovi bili sve brži, sve moćniji, sve moderniji do ovih evo današnjih kakve ih mi poznajemo. Spomenik Teodatu Andriću nalazi se na tlu tvrtke koja je u vlasništvu Slavka Ramljaka. Kad smo saznali kako se zvao satnik, pilot Teodat Andrić, do čijih podataka sam došao ili preko Beča, dakle, otkrili smo da se zove prezirava Andrić, a Andrić je prezime moje supruge. Dakle, imamo tu poveznicu. Druga poveznica je bila ta što je to, dakle, austro-ugarski vojnik, ko što je bio i moj djed, austro-ugarski vojnik, i bio je zarobljenik u Rusiji 3 godine u Sibiru. Treće što mogu reći je to kad se pokojni djed vratio iz zarobljeništva, saznao je ovamo da mu je španjolska gripa odnijela i suprugu i 2 djece. Samo jedna najmlađa je curica ostala. A vidite, u ovo vrijeme nosimo maske upravo radi tih pandemija, dakle i to se nekako povezuje. Teodat Andrić tog kobnog dana s kolegom je nadlijetao Nevesinje i Trebinje. Po povratku u bazu izgubio je kontrolu nad zrakoplovom. Po nekima pilotu je tijekom leta pozelo pa je izgubio vlast nad strojem, a po drugima se za vrijeme prisilnog spuštanja suputnik pomaknuo sa sjedala, tako da je zrakoplov izgubio ravnotežu. Andrić je poginuo na licu mjesta dok je kolega prošao s lakšim ozljedama.